yeah boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle A2Z, sa DoubleAiM-om, trenutno je 44. epizoda, tako da igramo Jaxa u džungli, ljudi. Weekly challenge kreće, ponedeljak je, tako da ovog mladog čoveka, šta god, sa štapom, trebate da igrate u džungli, da mi šaljete, ali doćemo rano da tokom klipa vam sve objasnimo kako šta funkcioniše. Jungle A2Z u promociji za platinu, trenutno smo 1-1. Naravno idemo na isto mesto, ovdje možete vidite prošli game kako smo izgrmeli, izdobili sa Jarvanom i naravno rune i masteri za ovaj game. Tako da ljudi, hajde lagano sa ovim zombi orkicama, pošto mi sve trapada, da uđemo da kidamo bre ovaj game, ajmo. Konačno smo došli do toga da realno igramo džanglera, pošto ovo kao neka vrsta džanglera kao što je bio i Jarvan, i da igramo protiv drugog heroja koji je pravi džangler, tako da mogu da vam kažem malo match-upu. Generalno pre šestog mislim da smo slični, onako equal smo. I ja i Kazex, posle šestog je on jači zapravo, zato što će imati involvano Q, imat će taj ult, tako da neću moći da ga toliko istučem, ali što bude kasnije išao game, to će meni sve lakše i lakše biti da se nosim sa njim. Naravno u teamfightovima ću ja moći da dosta radim. Jax, možda si igra, mislim da je poprilično dobar zapravo za manjim divizijama ako želite da igrate nešto slično u džungli, mislim da Jax uopšte nije loš. Iz prostog razloga što mnogo dobro čisti džunglu, imate Counter-Strike, nije toliko težak za igru, a kasnije postane prebroken i pritisnete taj desni klik i znabadate ih u glavu. Tako da da ljudi, stigli smo do 40k, vidjeli ste juče izašlo 40k specijali da smo otvorili 40 kuti i dobio sam one broken skinove, znate već kome prati dugo na tom akauntu smo dosta kutije i otvarali i dosta sam dobio skinova od Riota zato što sam pro gamer. Tako da da, 40k. First blood na bot lane-u i na mid lane-u, biće ovo vesel game, tako da hajde malo da speed upujemo dok ja očestim ovo early džunglu pa da vam pričam dalje. Nice bre, reši to Kazexa bre, gdje si pošao na DoubleAiM-a bre? Pa da li si ti normalan sa mnom hoće da se heftaš, nupčino bre grupa, reši ga bre. Nice, trebao bi da ga imamo, ignite-uj ga. Okej, ovo je bio odličan side step. Nice, još jedan kill za DoubleAiM-a, 2-0, znači double. Ljudi, igramo Jaxa u džungli, znate već kako ide, ovo je weekly challenge za vas, znači morate da igrate Jaxa, bilo bi cool da ga igrate u rankedu, ok, ovo je palo, znači da igrate Jaxa, da ga igrate u rankedu i da mi šaljete na moj Instagram @pentaaim, kako bi, mrtav sam, ovo je sad tipi ovo, joj došao odavde, unlucky, kako smo ga pomrli brat, tako da da ljudi, šaljite mi kako igrate vi Jaxa u džungli, kakve ste skoro imali i da li ste dobili gamove, nadam se da ćete igrati ranked, ispoštovati weekly challenge. I da, kad smo već kod weekly challenge-a, evo ga schedule za ovu nedelju, znači tačno znate kada će ići koji klip, daily upload se grmi jako, mora da izlazi svake nedelje klip, to je svaki dan klip. Večeras u 9 sati protiv Asusa, veliki derbi EBR-a, gledajte i to. I naravno opičite taj like, subscribe-ujte sa poznate deo aimera, onako znate već kako to ide, jurimo 2 soma lajkova, ono 2 soma. I da subscribe-ujte se, puknite to zvono da znate kad izlaze klipovi, a mi idemo dalje da farm, možda idemo ka botaninu zapravo, ajmo jedan fast prelaz. Koliko su loši brate, krenuo sam instant sam krenuo brate, prelaz da vidite da sam uzao killa rumoris, znači sva 3 lane nam gube, i mid, i top, i bot, znači nevjerovatno koliko gube. Biće ovo baš težak game ljudi, kažu vam ja. Sad ćemo da imamo da li ima. Daj mi shutdown. 750 govorida, nice, Kai'Sa dobila assist. Ovo je bilo vrt, uzeli smo joj flash, uzeli smo veliki shutdown. Nice, ja sam happy s ovim tradeom iskreno. Ne znam da li da uzmem odmah ninja tabi, pošto ću imati velikih problema sa Kazexom. Ne, moramo da ostavimo da imamo vardove. Ništa, čistimo top stranu, on će moći da uzme infernalično, ali veliki shutdown, 750 golda. Mnogo će vam biti čudan skor, 4-3 smo, ali to je jedini način, ljudi, bukvalno da mi dobijemo ovaj game, tako da... Okej. Idemo sa ove strane, sad čekamo counter. Sad bi trebalo da se okrenem. Ne. Nice, dao mi je kill. Okej. Trade 1 za 1. Ne, ja sam se još i executoval, nije me pogodio nijednom sa Q. Ma reši bre. A reši, brate, koliko smo izdominirali. Gotcha, bitch. Nice, troluju mnogo. Nice, koliko su istrolovali. Triple kill za Kai'su, ili double kill za Kai'su. Mali, izgubili smo top combo. Ne, mnogo teško, kažem ljudi, mnogo svi gube previše da bi se ovaj game dobio. Da, ovaj ima ult. Moram da branim mid samo. Okej, može i tako. Nisam da bacim je namerno da sačekam da njegov pull, ali on je isto, ljudi, dobili smo koliko, 250 gold. Pušam ja ovo, znači ne mogu da ostavljam farm uopšte ovom. Jasu pošto je mnogo loš. Ništa, samo pravom stilom. Okej, nice. Nice. Ali smo ih isprebijali. Ne, Kazex njihov je previše istrolovo. Ušetruju nas onako da umre. 3500 golda, ljudi, bekujemo se. Ma dobijemo ovo, kažem, posle ovog gejma, zna se, čim igram heroja koji je ono jungler, koji je dobar carry, mogu da iznesem game, tako da, lagano, ljudi, 3500 golda, posle ovog gejma, ja kolujem, odmah kolujem da je win, znači nema teorije da izgubimo, kolujem da je win. Biće nam samo još jedan game će nam faliti da uđemo u tu platinu, tako da, lagano. Idemo ka Heraldu, trebamo da osiguramo Heralda, poprilično smo jaki, iako Timo ne postoji, mislim da će Kai'Sa biti dovoljna i Leon ako bude znala da baci magije, tako da... Na ovaj pamet. Šta da se radi? Pa dobro, što sad da se radi? Okej, lagano kolaps sa botaninom, trebamo da kolapsamo. Vidimo lagan kolaps sa botaninom. On je pao, do. Peturkice. Nice, idemo top lane. Pao nam je Herald, nije uzao kulu. Šetam, mislio sam da će moći da više uzme kulic, ali dobro. Naučim i ja nešto. Da, ljudi, htio sam još nešto da vam ispričam, a to je da lagano se bliži finale EBR lige, bliži nam se playoff. Razmišljao sam se da li bi možda trebali da uradimo majice i da probamo da napravimo prodaju, ne veliku količinu, 100 majici u vrh glave, ali ajmo prvo fight. Ali ih bijem. Znači da probamo da napravimo 100 majici i da probamo da ih prodamo neki limited edition za EBL 5 i da tako radimo uvek, ono EBL 5, EBL 6, EBL 7 ako budem igrao i tako dalje i tako dalje. Tako da ako vam zvuči to interesantno, pišite dole komentare da li bi želili, da li bi možda poručili i šta mislite o tome. Gde si? Kako ih rešava, jedan DoubleAiM protiv njih 100! Dajte mi ih sve, Jax 1v9, ma jok, ne, sve ova Leonica, Leona sama igra, brate. Bukvalno minion na grupi, brate moj, koliko delužu na likovi. Ali dobro, dobili smo game, bukvalno smo ga iznali hard, onako na leđima, bukvalno bole me leđa koliko nosim ovu Leonu ružnu. Predali su se, pički. Ma reši bre, idemo još jedan minut, Jungle A2Z, ljudi, 44. epizoda iz grmeri, jako. Ako vam se svidio, znate vi šta da radite, lajkujte, subscribeujte se, postanite deo imera. Ostaćemo naravno da vidimo koliko smo RP-a dobili, da li je to bio neki vinčić od, kakav RP mogu samo damage da vidim, tako da ovog puta ću ostati zapravo i pogledat ćemo damage, dat ćemo Kai'Si, budžet Broxa, DJV upgrade s obzirom da je bila okej. I da, 25.000 damage-a više nego svi u mom timu combined, nije bukvalno Kai'Sa da izvrši prosjek, ali da ljudi, to bi bilo to. Znate šta da radite ako vam se svidio klip, a mi se već gledamo sutra i da evo još jednom diskoči i schedule, da znate šta se dešava ove nedelje. To bi bilo to ljudi, peace. Who's next?